večer, draga publiko, i hvala vam što ste se okupili na ovom posljednjem koncertu u sklopu tradicionalne manifestacije Ljeto u Zburu, koja se ove godine održava u nešto drugačijem obliku. Čast nam je što nam nakon Dominika Padarića možemo predstaviti još jednu mladu međimursku pjevačku zvijezdu USPO, koja će svoj talent brusiti na jednoj od najcjenjenijih glazbenih škola u Los Angelesu. Riječ je o Rebeki Posavec. Međutim, prije nego krenemo dalje, zamolio me gradonačelnik da ga ispričam što nije mogao biti ovdje, bilo bi mu vrlo drago da je ovdje, međutim imao neodgodive obaveze u naredi i kad je molio da ga ispričam mi je poslao i pismo za koje me molio da ga pročitam, pa ću ga evo sad pročitati. Draga Rebeka, dragi roditelji i svi koji ste uložili trud u ovaj zapažen uspjeh, ispričavam se što zbog neodgodivih obaveza danas ne mogu prisustvovati ovom predivnom koncertu kojim ćemo iz Murskog Središća odpratiti još jednu uspješnu mladu osobu. Žao mi je što ću propustiti ovih sati nešto čiste uživancije, ali što se jednog dana neću moći pohvaliti što sam bio na posljednjem koncertu Rebeke Posavec prije odlaska na daljnje brušenje talenta Los Angeles. Međutim, čvrsto obećajem da je mjesto na prvom povratničkom koncertu u ovom Centru za kulturu već rezervirano. Kao gradonačelnik, u sada već trećem mandatu uvijek sam imao posebnog pijeteta prema mladima. Svakoj mladoj osobi koja ima ideje, želi raditi i stvarati, moja su vrata uvijek otvorena i nikad nisam, a niti ću sekunde dvojiti, trebali im dati priliku ili ne. Prije nekoliko je godina svoju glazbenu karijeru započinjao mladi glazbenik iz susjedstva, Dominik Padarić, kojem smo jednako tako pomogli i ove godine održao već treći koncert u Murskom Središću, a bilo bi ih više da nema pandemije koronavirusa. Rebeki želim puno uspjeha u Los Angelesu i želim joj da se puno znanja i novog iskustva vrati i pomogne nam svima u razvoju kulture našeg Međimurja. Evo sad kad ovo čitam i kad gradonačelnik spominje priliku mladima, sjetim se da sam ja prije 5 godina pokucao na vrata grada, predstavio mu se, rekao da bi volio raditi monografiju Murskog Središća i sljedeće tamo mi je došla potvrda doma, da sam zadužio za to. Tako da eto, nekako se mogu naći u ovoj priči. No vratimo se mi na današnju temu. Dakle, ove godine točno 10 godina otkako smo Rebeku vidjeli na pozornici Supertalenta. Naime, od tih se 10 godina Rebeka razvijala i školovala, maturirala kao dvosmjerna učenica solo pjevanja u klasi Blanke Kalčić i kao učenica glazbene teorije. U isto vrijeme pripomogla nekoliko humanitarnih koncerata te je ostvarila ulogu glavne zlice Dine u mjuziklu Ivana Josipa Skendera Glazba srca mu. Nastupivši u toj ulozi 2019. godine u Varaždinskom HNK, te 2020. godine u Zagrebačkom kazalištu Komedija. Danas je odlučila održati skromni koncert s naglaskom na opuštaju, budući da nas za mjesec dana napušta kako bi započela svoje školovanje u dalekom Los Angelesu. Prijavila se na 5 američkih studija i na svih je 5 bila pozvana na završnu audiciju, te je na kraju primljena na čak 2. Danas vam se ovim koncertom uz Muru želi pokazati u novom svijetu. Ooh.
žanrova, počeši s međimurskim, da vam se predstavim evo u svemu čime bi se kroz život htjela baviti. Nadam se da ćete uživati i molim vas da se smijete. Thank you.
More.
drugim glazbenicima. Uživajte. Kako smo došli do kraja drugog dijela koncerta, Rebeka je odlučila pozvati jednog gosta, kao što je najavila. Dakle, također prije točno 10 godina, Rebeka je gostovala u velikoj koncertnoj dvorani Vatrosla Plesinski u Žiginoj najljepšoj ljetnoj priči. Tako će Mirko Švenda, znani kao Žiga, danas izvesti pjesmu Duša 100. Žiga je, vjerujem svima, itekako dobro poznat i teško je reći nešto novo o njegove veličanstvene karijere. Spomenimo da je rođen u Prelogu, da se glazbom bavio od najranije dobi, a svirao je i narodne pjesme, a svirao je u pratećem bendu Tomislava Ivčića. Nakon tragične Ivčićeve smrti počeo je pjevati međimurske narodne pjesme na moderan način. Od 2006. godine nastupao s prateći sastav koji se zove Žiga i bandisti. Mnogi ga nazivaju hrvatski Slavuj upravo zbog njegovog posebnog lirskog tenora. Objavio je više nego uspješne albume s pjesmama u kojima je koristio etno motive, kako međimurske, tako i tradicijske glazbene baštine iz cijele Hrvatske. Nešto prije ove nesretne pandemije predstavio se novom pjesmom koju potpisuje zajedno s Marijom Lucnerom, a spot je sniman upravo u Murskom Središću, na što smo posebno ponosni. Draga publika, Mirko Švenda, Žiga.
zlato prokleto, za njima mi lutamo sveto, rekla se mama adio, a imao sam sve kaj se snio. Duša s tobom, a telo daleko, kada umre, donese Boga neko. Budite li tamo i ruke. Stalo mi je daj.
Konačno 10 godina poslije čuo sam ju za ovu prekrasnu ženu. Dajte. Ja vam sad garantiram svojim imenom, prezimenom i umjetničkim imenom da ovo nije floskula. Dakle, trenutak je da otpjevam pjesmu gdje je razgovor između sokola i jarenice. U ovom slučaju sokol bude njezin tata, a jarenica bude ona. Pjesma se može pjevati muž ženi, dečko curi, brat sestri. U ovom slučaju ja sam namjerio Dejanu Posavcu, tati i Rebeki Posavec, kćerki. Poslušajte pjesmu. Jarenica lepa ptica, kam si odletela, kam si skrila svoja lica, ko su nebe selila. Kam kljune ti tvoji slaki, s kje mi zide štuka, a kam neli oni kratki, koji si me ljubila. Čez visoke črne gore, koje si preletela, i Dunaja mutne vode, koje si preplavala, najdika moga leteti, da ja za to ne bi znao, što bi s tobom poleteti, kaj bi nam Bog sreću dao. I na kraju, ovo ti je pozdravljenje, od sokola svojega, s kim imela si veselje, lete sveta kruglega. Jarenica lepa ptica, najti me ti si moja pajdašica, ah, naj me ostavi ti. Čuješ, ja sada zovem ime tvoje, daj sve to na glavu, mama. I daj na te mi dajem srce svoje, osmijeh na licu moje, u tvome oku još traje, osmijeh što dala si meni. Srcu čuvam ga ja, mama. Čuješ da ovu pjesmu pjevam ti ja. Ti si moj život,
sva moja sreća i moj najljepši stan. Majko naša jedina. Hvala vam poznati i uživajte. Uživajte vam svojom sreću što mi je neki pozivu. Hvala vam dalje, ljudi, hvala vam lijepo da ću vam znavati ovo. Hvala vam. Ne imati trajno memorirano i trajno spremljeno. Eto, dakle, ipak moramo nastaviti. Sada najavljujemo, kako se sama Rebeka izrazila, najbitnijeg izvođača današnjeg koncerta, Davida Vukovića. David je diplomirao 2021. godine na Muzičkoj akademiji u Zagrebu u klasi Đorđa Stanetija s najvećom pohvalom. A jednu je od godina proveo i na Erasmus razmjeni kao stipendista na Musik und Kunst Privat Univerzitet der Stadt Wien u klasi profesorice Doris Adler. Dobitnik je niza nagrada, poput prve nagrade na državnim natjecanjima Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga u disciplini glasovirska dua i klavir solo. Svirao je s Varaždinskim komornim orkestrom, Zagrebačkom filharmonijom i zagrebačkim solistima. Pijanist je Trija Eusebius, s kojim je pobjednik nekoliko hrvatskih natjecanja i s kojim je nastupio na dubrovačkim ljetnim igrama, posorskim glazbenim večerima i drugim hrvatskim i inozemnim festivalima. U nastavku će David odsvirati Pevanje i drneš iz suite sa Balkana Josipa Štolcera Slavicu.
Pega će uz pratnju Davida Vukovića izvesti nekoliko mjuzikla. Izvest će pijaninu pjesmu Almost There iz Disneyova crtića Princeza i Žabac, a nakon nije The Girl in 14G, koju je Janine Tesori napisala za Kristin Šenovet, veliku brodvojsku zvijezdu. Far below, from
for DG, I'll put up with Puccini. Brew myself a cup of tea. Crochet until she's beanie. Half past eight, not happy, except the clock ticked up. Nema mira, šteninic popolja, dok ne rečeš da boš moja.
ode Medina. Devojčica še i bude brala, pak te ode Medina. Ja vas zovem, produlite se. Produlite se.
Želim vam se još jednom zahvaliti što ste došli, pogotovo u ovakvom velikom broju. Čak i tjedan dana nakon što je originalno trebao biti. Evo, prvo bih krenula sa zahvalama. Rekla bi ovoga sve što je nešto sebi, kako je zapravo cijela ova priča s Amerikom počela. I moram reći da sam se puno už puta prije nego što sam otišla dalje s tim planom, da sam se često pitala jesu li moje želje, moji planovi dosta skromni. Ali isto tako sam se pitala i jesu li snovi opravdani za takav pothvat. I eto me nekoliko mjeseci kasnije u pokušaju da ostvarim svoje snove i od velike zahvale sam prvo grad, muško središće, što su evo prihvatili moj poziv za koncerte, za financijsku pomoć koja mi izrazito puno znači i što su bili voljni evo prirediti ovakav koncert za sve vas. Zahvalila bi se i općini Pribislavec, bivšoj načelnici Višnji Ivačić i sadašnjem gospodinu Vladiću i njegovoj ženi. Mi je drago imati potporu evo svojih ljudi, mjesta koje ja dolazim. Zahvaljujem se i općini Belica, gospodinu Taradiju na istoj pomoći i općini Selnica, gospodinu Vičeviću. Evo da bih došla tu gdje ja sam danas, bio je dug put obrazovanja, prošla sam puno ljudi, jedni od najbitnijih, iako danas nisu ovdje, moram ispovjediti, to je moja profesorica Blanka Tkalčić. Bila mi je više od same profesorice, i uvijek me poticala eto da budem drugačija od ostalih, što nikad neću moći dobro zahvaliti. Zatim moram zahvaliti profesoru Danielu Otu. On je kroz srednju školu bio moj glavni korepetitor. Također žrtvovao svoje slobodno vrijeme kako bi mi pomogao s mojim adicijama za Ameriku. Ali moram i zahvaliti kaj danas nije tu za klavirom jer sam evo imala priliku nastupati s Davidom. Definitivno se moram zahvaliti profesorici Senki Bašek-Šamec koju se nadam da ću vidjeti sutra. Ona je ta koja me zapravo usmjerila tim profesorima na taj put. I jako sam često puta smatrala da je to da sam pogriješila s tim, evo, nadam se da nisam, za sad gleda da nisam i hvala na tome. Ja vam se zahvaliti gospođi Karmen Kovačević. Nakon toliko godina koliko nismo se čule, komunicirale, kad mi je bila potrebna pomoć za autisma Pax, ona je pronašla malo vremena u toj covid ludnici i svom velikom zauzetom rasporedu da je ovoj meni pomogne. Znači, i meni je dosta zahvaliti Živijem prvo na svim prilikama koje mi kao djevojčici od 9 godina i prije, već više se niti sjećam ovoga pružio. I danas što je eto, uspjeho svemu, došao ovdje i odlučio biti moj gost za promjenu. Tako mi je ostvario san jednoj maloj djevojčici da bude na sceni i on je mene otkrio. To je. I isto on je velik dio ovog puta da sam jela na stol i da odlazim. David, ako me čuješ, hvala ti. Bolje ko repetitora, evo nisam mogla zamisliti. Hvala.
partnera, moje obitelji koja isto tako uvijek uvodila moj glazbeni talent. Da nije mame, evo tu ne bi pjevala. Počela, ne gubre oči i zadnja strofa ne bude ono kako ona pjeva. Hvala vam lijepa. Rebeka, izvoliš. Ja vi